Dobar vam večer u Dnevniku TV1. Mladen Bosić podnio je ostavku na mjesto predsjednika SDS-a. Kaže, osjeća se odgovornim za neuspjeh ove stranke na posljednjim izborima. Dodaje da stoji iza politike koju je vodio, te poručuje da ostaje u politici. U sljedeća tri mjeseca SDS će odlučiti ko će ga naslijediti na funkciji predsjednika stranke. Brojna su mišljenja da Srpska demokratska stranka je doživjela neuspjeh na posljednjim izborima zbog politike koju su vodili na državnom nivou. Bosić kaže ta politika nije bila populistička, zato su izgubili izbore. Ja ostajem pri svemu što sam radio, znači to je politika iza koje ja stojim. Ja da kada bi ostao na čelu stranke, ja bih i dalje vodio takvu politiku, a stranka će u budućnosti kada ja ode morati da preispita koji politički kurs želi i kojim kursem želi dalje. Dosadašnji predsjednik ove stranke još dodaje da je SDS neuspjeh doživio jer nije uspio u borbi protiv kriminala, što je obećavao. Mi smo napravili male pomake na tome, ali je evidentno da je to i dalje pod kontrolom određenih krugova vlasti koji su debelo umješane u kriminal, pogotovo sa nivoa vrha Republike Srpske. Nakon svega, Bosić poručuje, ostaće aktivan u Srpskoj demokratskoj stranci. U ostalom, imam i mandat u parlamentu Bosne i Hercegovine, znači ostajem u politici. Nakon sjednice predsjedništva SDS-a u srijedu saopšteno je da predsjedništvo stoji iza Bosića. Milovan Bjelica, jedan od članova ovog organa SDS-a za neuspjeh na izborima, optužuje opštinske odbore koji su, kako je Bjelica rekao, radili na terenu. Vjerujem da stranku čeka brza rekonstrukcija, poslije čega će stranka biti spremna da uđe u trku za izbore 2018. godine. Već su počele špekulacije ko bi mogao biti Bosićev nasljednik. Pominje se ime ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirka Šarovića, gradonačelnika Bijeljine Miće Mišića, ali i poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske Vukotegove Darice.